šta je vozio pokojni Gović? Ja sam bio došao blizu vam. Škoda je bila, evo voda. To se najvjerojatnije vidi troje. Rodula, evo, to je ima trak voda. Vozić od ovih. Jutro su oko 6 sati i 33 minute, policija je dobila dojavu da se u Dubravi kod Šibenika na putu prema industrijskoj zoni Podi dogodila prometna nesreća sa 2 poginule osobe. U teškoj prometnoj nesreći stradale su 2 osobe i jedna od njih je legendarni šibenski nogometaš Dražen Gović, od kojeg se Šibenčani danas cijelog dana opraštaju. Do same tragedije je došlo na ovoj inače cesti, na ovoj inače brzoj cesti na kojoj se brzo vozi, i s očevicima s kojima smo razgovarali ovdje doznajemo dakle, da je u to vrijeme je padala i krupa, da je bilo nevrijeme, da je bilo nevrijeme i da su sudjelovala tri automobila. Jedan od očevidaca će nam ispričati zapravo što je on čuo da se dogodilo, tako da ako nam možete samo evo ispričati. Bilo jako nevrijeme, kiša sa krupom i jednostavno loša asfaltna podloga i bit će loša vidljivost i eto desilo se šta se desilo. Rekli ste bili da ste čuli da se sudjelovala tri automobila. Da. Možete nam reći šta je bilo, dakle... Malo brzina, malo nevrijeme i tako. Rekli ste da je padala krupa ovdje? Da. Vidjeli ste samo mjesto tragedije, došli ste ovdje? Vidjeli su već vatrogasci hitna, tako da se nisu mogla biti vozila. Vatrogasci je za rizanje i s ove strane je bila ova crvena Škoda. Ne znam kod sudionika vozila crvenu Škodu. Dobro, hvala vam puno. Nema na čemu. Šibenska policija sve donedavno je obavljala očevid i nakon nekog kratkog vremena očekuje se i priopćenje iz policije u kojem će se istaći što se zapravo dogodilo i tko je sve stradao u sudaru koji se, evo ponavljamo kao što nam kažu susjedi, dakle ljudi koji ovdje žive u neposrednoj blizini, se dogodilo tijekom nevremena i u kojem su poginule 2 osobe. Legendarni šibenski nogometaš, ujedno i navijač šibenskih klubova, Dražen Gović, poginula je još jedna osoba. Riječ je navodno o osobi sa splitskog područja ili osobi koja vozi automobil splitskih registarskih oznaka. Prema tvrdnji jedne od osoba koje su sudjelovale ovdje tijekom jutra u očevidu, navodno je riječ o starijoj osobi od nekakvih 50 godina, no kažem, za to nemamo potvrdu jer policija još nije izvijestila o rezultatima očevida. U svakom slučaju, riječ je o teškoj tragediji na cesti u Dubravi pored Šibenika.